Pri spominjanju pojma legenda ispravno držimo da je riječ o maštovito možda najbogatijem dijelu narodne usmene predaje, dakle o jednom od najživopisnijih dijelova ukupne duhovne baštine naroda. Pri tome tek ljudi od struke znaju da taj pojam na latinskome znači ono što se ima treba pročitati. Pradavni poriv da se iznimni događaji vezani uz prirodu, opstanak, ratove, osobite ličnosti i pojave urežu u pučko pamćenje još onda kad se njegov najveći dio nije umio služiti pismom, rodio je legende. Opstajući stoljećima, tisućljećima u predaji s koljena na koljeno, one su danas dakako zapisane kao nasljeđe uma i srca budućim naraštajima. Dodirujući se s mitom u svih naroda, legenda dopunjuje stvarne činjenice, povijesnu građu i tradiciju sadržajima fantazijsko-emocionalne vrijednosti. Zaobilazeći sada antičke, babilonske, budističke, orijentalne te kršćanske europske legende, u današnje traganje za minulim vremenom krećemo iz Krapine, iz koljevke jedne od najstarijih naših legendi iz vremena doseljenja Hrvata. Ne dirajući ovog puta korijene drevne priče o Čehu, Lehu i Mehu, okrećemo se kraju 14. i prvoj polovici 15. stoljeća. Burnom vremenu o kome i puno i malo znamo, a za koje je vezana jedna od najintrigantnijih hrvatskih legendi. Čovjek koji ju je obradio i zabilježio uz gotovo još 250 drugih, drži o legendi, tom prvotnom obliku spašavanja prošlosti jednog naroda od zaborava, sljedeće. Onda su upravo te predaje išle od koljena do koljena, imale su i svoju poruku, imali su svoj značaj, imale su i rodoljubni značaj, ako reći o povijesnim pričama i legendama, da sačuvaju taj duh. Svjetski putnik, putopisac, kulturno-povijesni publicist Tomislav Đurić, autor je, uz ostaloga, i knjige i radijskoga serijala o hrvatskim legendama. Kakav je pak odnos povijesti kao znanosti i ozbiljnih povjesničara spram legende? Svaka legenda počiva na nekom zrnu povijesne zbilje. Dakle, nije sve u legendi baš sve izmišljeno. Dakle, postoji neki povod zašto nastaje neka legenda. Naravno da uvijek neka zbilja je poslužila kao podlogu stvaranju legende o ljudima, o zbivanjima, pojedinim događajima. I na taj način se prenose iz generacije u generaciju. Svaka generacija nešto dodaje svoje ili oduzima, obogaćuje, proširuje. I naravno na taj način legenda se sve više udaljava od one svoje povijesne podloge. Zasebno mjesto u staroj predaji o hrvatskom feudalno-viteškom društvenom ustroju za cijelo pripada legendi o Crnoj kraljici. Malo tko od nas nije slušao ili čitao za dugih zimskih večeri o uznositoj, silovitoj, u crno odjevenoj vladarici kobne ljepote, koja je na bijelcima, vrancima, doratima jezdila sjeverozapadnim dijelovima kraljevina Hrvatske i Slavonije. Od Krapine, Velikoga Tabora, Trakošćana, preko Varaždina, Toplica, Koprivnice do Đakova. Obitavajući u dvorcima i burgovima, ta hladna i kraljevski nedostupna žena u svojoj je oholoj usamljenosti, velipučka legenda, snovala spletke, podavala se strastima i ovozemaljskim mužicima, dijelila milost i nemilost nošena svojim nagonima, sklonostima, trenutačnim hirovima. Kako svaka legenda u svome izvorištu počiva na povijesnoj građi i činjenicama, tako do danas povjesničari i zaljubljenici u povijest uporno nastoje proniknuti povijesni identitet te navodno fatalne žene. Mogla bi to biti vojvotkinja Margareta, supruga hrvatskoga hercega Stjepana. Zatim grčka princeza, kraljica Marija, supruga hrvatsko-ugarskoga kralja Bele IV. Kandidatkinje za tu legendarno povijesnu ulogu su i kćer Ludovika I. Velikog i Elizabete Kotromanić, Marija Anžu, zlosretna i u Hrvata omražena prva supruga hrvatsko-ugarskoga i češkog kralja Žigmunda Luksemburškoga, ali i nimalo omiljena u Hrvatskoj gospodarica Medvedgrada, udovica posljednjeg od grofova Celjskih, bana Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, Ulrika II.
kneginja Katarina Branković, kćer srpskoga despota Đurđa Brankovića. Međutim, većina naslučujućih i koliko toliko raspoznatljivih tragova na zaraslim i isprepletenim stazama prošlosti upućuju na petu osobu, možda najvjerojatniju crnu kraljicu. Povijest smatra da je bila Barbara Celjska, koja je krajem 14. i početkom 15. stoljeća živjela u ovim krajima kao žena kralja Sigismunda, premda postoji mišljenje da možda je to bila i kraljica Marija, žena Bele IV. Ili možda prva Sigismundova žena također Marija. Međutim, Barbara Celjska je ostala nekako u ljudima najviše u sjećanju, a možda i tom svojom pojavom, kako narod opisuje, na bijelom konju u crnoj haljini je jašila ovim krajevima. Povijesno gledano, crna kraljica i legenda o crnoj kraljici može se odnositi samo na Barbaru Celjsku, kraljicu, suprugu Sigismunda Luksemburškog. Naime, treba malo ispričati i o potki kako je nastala legenda. 1395. umrla je kraljica Marija, supruga Sigismundova. 1401. Sigismund se zaručio sa Barbarom Celjskom, koja je tada imala samo 11 godina. 1405. sklopljen je brak u Krapini. Dakle, bila je to djevojčica od 16 godina. Taj brak je nekako funkcionirao, recimo, do 1410. bolje rečeno 411. kada je mlada kraljica putovala sa kraljom Sigismundom, slavonskim i hrvatskim prostorima, dijelom sjevernog Hrvatske, Zagorja. I tada Sigismund napušta Ugarsku i Hrvatsku i odlazi na zapad. Uz ovaj jedini ostatak nekad velikoga tvrdog grada Krapine, u kome je i 5 puta zasjedao Hrvatski državni sabor, istražuju se danas temelji kapele u kojoj je Barbara Žigmundu rekla svoje da. Da je pak sjajna kraljevska povorka iz Krapine krenula usred zime ovamo, k Budimu, prema Ugarskoj, na desnoj obali Dunava, svjedoči tu 28. prosinca te 1405. dana povelja obitelji Čak, koju kralj izdaje i kaže s privolom i odobravanjem prejasne kneginje gospođe Barbare, po Božoj milosti kraljice rečenih kraljevina, naše predrage supruge. Dok se djevojčica kraljica brzo privikava novoj ulozi, njen otac Herman II. Celjski, vlasnik Zagorske županije sa svim gradovima i selima, ovdje ga vidimo na viteškom turniru u Konstanci, gospodari u Varaždinu, Čakovcu, Koprivnici, Kalniku. Postaje ban kraljevina, stječe čast nasljednoga banstva, uspijeva se dočepati uprave nad Gradecom i Kaptolom. Proračunatom udojom Barbare za Žigmunda, a starije pak kćeri za Palatina Nikolu Gorjanskoga, lukavi i častohlepni knez i grof prometnuo se tako u najutjecajnijeg i najmoćnijeg tasta u Hrvatsko-Ugarskoj državi. Česta i duga Sigismundova izbivanja po Europi, zanemarivanje mlade žene, silovite, neobuzdane, nepredvidive krvi i naravi celjskih, prepuštanje upravljanja kraljevinama Barbari uz svemoćne oca Bana i sestrina muža Palatina, možda su pridonijeli rađenju legende o crnoj kraljici Barbari Celjskoj. Budući da je bila i mlada, i zgodna, a bila impulzivne naravi, valja reći da je to bilo mlado, nesretno stvorenje koje je imalo neuspjeli brak. S obzirom na mladost, neiskustvo, prepustila se više osjećaju nego raciju. Po ovoj suvremenoj gravuri, jednoj od samo dvije u Hrvatskoj, ne bi se baš moglo laskavo suditi o Barbarinoj ženstvenosti.
Kraljica je tu pokazana jamačno u poznijim godinama. Enea Silvio Piccolomini, sudionik njenoga vremena, zapisao je međutim da je kraljica Barbara žena krasnoga stasa, visoka, bijele puti. U izdanju Liber de Septem Signis, kraljica Barbara, alegorijska Venera, ostavlja kao žena vanjštinom neusporedivo povoljniji dojam. Jureći od jednog do drugog celjskog ili kraljevskog grada, umijećem izvrsne jahačice, kojoj je i među muškarcima bilo tada malo takmaca, često sama sebi dovoljna, ostavljala je trag svuda po današnjoj sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Konje, znamen njene snage, njenog ponosa, gospodstva. Simbol njene brzine, nezauzdane volje, neograničene vlasti. Renesansni dragulj ovoga dijela Europe, gordi, veliki Tabor, što preživljava danas između vječno spore brige društva i zanesenjačkoga mara poklonika njegove i hrvatske prošlosti, sudbinski je dio celjskih. Svaki klesani kamen, svod, svaki oronuli urez i ures ima tu svoju priču. Pravu, istinsku sagu o svjetloj i tamnoj strani prirode i krvi u našoj historiografiji i književnosti bez mjere ozloglašene i ocrnjene obitelji, kažu, silnika i moćnika knezova celjskih. Samo zidine, hodnici, dvorane i podzemlje Velikoga Tabora znaju točni omjer velikaške pravde i krivde, dobra i zla celjskih. Oni su nijemi promatrači pijanki, orgija, kazni, tlake, gospodskih lovova, tajni kneževskih ložnica. Oni jedino mogu posvjedočiti jesu li zaista kmetske mladenke silom prelazile ovaj most uzdisaja do pohotnih gospodara koji su navodno bez zaziranja koristili jus prime noctis, pravo prve noći. Kad bismo mogli razaznati, samo oni mogu kazati koliko je raspojasanih, sretnih, nesretnih, usamljeničkih dana, mjeseci tu provela kraljica Barbara. Tuda, kud je bludio njen pogled s kula, začela se i nedopustiva ljubav, pa onda tajni brak njenoga vrata Fridrika II, već s bremenom nedokazanog umostva prve njegove supruge Elizabete Frankapan u Krapini i siromašne Veronike iz Desinića. Da li je ljepotica priprosta roda, probodena, strmoglavljena, zadavljena, zazidana, samo po zapovjedi njenoga goropadnog, naprasitog, jarosnog svekra, ili i po želji njene ohole zaove Barbare? Je li ledena okrutnost celjskih kriva za ženski kostur otkriven u jednom prezidu Velikoga Tabora u prošlom stoljeću? Da li je i crna kraljica sukrivac jezive kazne Veroniki, koja se drznula, eto, ući u zabranjeni velikaško-kraljevski krug? Ili je sve skupa ipak samo legenda? Nemirna kraljica Hrvatsko-Ugarska često je svraćala i ovamo. U Trakošćan, dakako ne u ovaj Draškovićevski, već u raniji Burg Kastrum. Ko zna, možda se baš tu začela pomisao o vitezovima Zmajevoga reda, što su ga u povodu Žigmundove krvave pobjede nad ostacima Hrvatske proanžuvinske lige i zarobljenim kraljem Tvrtkom II. Bosanskim, te u čast nešto ranijega rođenja kraljevske kćeri Elizabete, 12. prosinca 1408. utemeljili temperamentna Barbara i za novcem, ženama i užicima pohlepni Žigmund. Silvio Piccolomini, kasni papa Pio II, veli uz ostalo o njemu: nestalan, dosjetljiv, ljubitelj vina i žena, ženskar s 1000 preljuba, nagao, rasipan, više je obećavao no obdržavao. Sigismund je čovjek koji je bio sklon uživanju i pića, veliki, ja bih rekao, kavalir svoga vremena, jer je sjajno ono izrekao papi Eugenu četvrtom kad je rekao: ti, sveti oče, bježiš od žena, a ja trčim za njima. Prema tome, mislim, to je jedna karakterna crta. A ne smijemo smetnuti s uma da je
Sigismund jedno oličenje europske politike u to vrijeme. On je na vlasti gotovo i ostaće na vlasti gotovo punih 50 godina. Pod njegovom rukom, pod njegovom vladavinom je velik dio europskog prostora. Sudbina se opako poigrala jedinim Sigismundovim i Barbarinim djetetom. Princeza Elizabeta udala se kasnije za jedinog u nas, po dobru zapamćenog Habsburga, princa pa kralja Albrehta. Poslije njegove smrti rodila njihovoga sina Ladislava Postuma, branila i njega i krunu svetoga Stjepana. 1456. 5 godina iza Barbarine smrti, stari sin Janoša Hunjadija Ladislav smaknuo je u Beogradu, odbivši Mehmeda II, posljednjeg celjskog Ulrika II. Sljedeće godine Ladislav Postumus dade u Pragu pogubiti Ladislava Hunjadija za smrt bratića svoje majke, odnosno nečaka svoje bake Barbare, Ulrika II. I ujedno zadnjeg od roda celjskog. Kratko iza toga i kralj Ladislav u 17. godini odlazi iz nebuha za svojom žrtvom. Jedni vele zbog kuge, drugi od prokušanog recepta otrova. Da je crna kraljica imala moći koje joj pripisuju, možda bi dojezdila iz svijeta mrtvih da utječe na zlu kov jedinoga svoga unuka. Nitko ne zna koliko je puta kraljica Barbara s obližnjeg malog i velikog Kalnika s pratnjom stizala u Toplice, što ih danas zovemo Varaždinskim. I ona je tu najvjerojatnije opuštala svoju vrelu krv, krijepila tijelo poslije lovova, jahanja, ljubavnih pustolovina, prepuštala se blagotvornosti tople, ljekovite vode onda, kad su joj već zeble i kosti i duša. Ako jesu zebli. Koliko joj je, recimo, trebalo po debelom snijegu do Koprivnice i Kamengrada vlasništva celjskih, teško je pretpostaviti. Ako je suditi danas po prometnim, snježnim, automobilskim neizvjesnostima ove zime, njoj na konju, u saonicama, jamačno je tada trebalo puno više. Ali tada je to bilo potpuno normalno. Ona je bila je u Virovitici, Virovitica kraljevski posjed, bila je u Podravini, bila je opće na ovome prostoru slavonsko vrlo česti gost. Uz to, budući da su u to vrijeme i sve dame bile izvrsni jahači, jer drugačije se nije moglo putovati, brzo kretati, jer kočijama se baš nije moglo putovati u bespućima, ali se konje moglo stići jako daleko i stizalo sebe. Ovdje, preko puta Podravkine kleti i štaglja, reprezentativnih ugostiteljskih objekata Hrvatske, ne samo Podravine, na ovom brijegu dizao se nekad tvrdi Kamengrad, što ga je topovima još tukao otac kralja Matije Korvina, gubernator kraljevstva Janoš Hunjadi. Među ovim ulomcima Kamengrada, sačuvanim u Koprivničkom muzeju, jahala je nekad kraljica Barbara. Kraj ovih stupova i klesanih dijelova prolazila je negdanjom crkvom Blažene djevice Marije, gdje se u Koprivnici molila sudbini, providnosti, Bogu. Možete li zamisliti kakve bi bile poruke iz prošlosti onih sjajnih vitezova i ratnika kraljičine pratnje, koji su nosili možda baš ove ostruge, kacige, buzdovane, mačeve dvoručnjake. Jahali u ovim stremenima konje, ovih potkova, ovakvih, s kraja 14. i prve polovice 15. stoljeća, otkopanih na Kamengradu u Koprivnici. Da li je Koprivnica Barbari Celjskoj, možebitne crnoj kraljici, bila povremeno obitavalište ili tek usputna postaja i predah na relaciji od Đakova ili pak Budima do Gradeca i Medvedgrada?
Medvedgrad, uznosito prinčevsko-herceško, kraljevsko, orlovsko gnjezdo na Medvednici povrh Gradeca i Kaptola, knezovi i grofovi Celjski kupili su od nećaka zagrebačkog biskupa Albena godine 1436. zajedno s cijelim vlastelinstvom i pravima na cijelo Turopolje. Kako kraljica Barbara u to vrijeme, kratko prije Sigismundove smrti u Znojmu u Češkoj, ima negdje blizu 45-46 godina, moguće je da upravo to napregnuto, krizno, životno doba zrele žene, iza koje su nezaustavljivo i bespovratno minuli mladost i ljepota, sad pospješuje njeno ponašanje, kasnije presudno za dograđivanje legende o crnoj kraljici. Ulomci priča iz kmetskih bajti, predijalskih i kramarskih drvenjara Zagreba, ribarskih krovinjara i čipkastih tremova Turovoga pola, gdje su tada valjda još rikali bizoni i žubri u hrastovim šumama, pletu bajkovite niti oko kraljice u crnom, koja jezdi Medvednicom, Prigorjem, turopoljskim lugovima. Poslije smrti bana Matka Talovca, Fridrik II. I sin mu Ulrik II. Celjski prigrabe opet banstvo Slavonije, a u prvoj polovici 1445. Ulrik i supruga mu Katarina Branković konačno ulaze na Gradec i tamo uređuju svoj dvor. Da li kraljica udova Barbara tih zadnjih godina pred smrt 1451. sama gospoduje na Medvedgradu? Teško je vjerovati da gospođa blizu 60-ih, bez obzira na žeravicu one životne vatre što još tad valjda tinja u njenom tijelu i duhu, juri obroncima Medvednice, po šumarcima Varaždinske okolice, prodolima Bilogorskoga podravskog pobrežja. Kao nekad, u nesustaloj pustopašnoj mladosti i promišljenoj, ali još vrućoj zrelosti. Tko zna? Možda se Barbarina celjska krv nije dala sve do konačnoga smirenja i, nadamo se, spokoja u njenom grobnom počivalištu u Češkoj. Stoljeća su prolazila, Medvedgrad se polako oronuo rušio, a crna kraljica preživjela je sve bure i mijene naše povijesti. Legenda o crnoj kraljici nadahnjivala je ne samo pripovjedače, već slikare, pjesnike, dramske pisce i kazališne ljude. Tako se danas najstarija živa hrvatska dramska umjetnica sjeća svoga kazališnog susreta s crnom kraljicom još u svom djetinjstvu. Dugo živim, pa dugo i svašta pamtim. Moj otac je bio glumac Hrvatskog narodnog kazališta i bio je prevoditelj. Cijelo moje djetinjstvo sam provela zapravo u kazalištu. Dakle, kazalište je dio mog djetinjstva. Zato toliko toga znam. Evo, na primjer, nešto o čemu su me danas pitali o Crnoj kraljici. Bila sam malo dijete, ali se točno sjećam predstave, ne sjećam se sadržaja, zato sam još bila premala, ali znam da mi je užasno imponirala i strašila me Crna kraljica. Mislim da je bila glumica Ančica Kernic. Gledalište je svaki put bilo puno, jer vanredno, u ono doba se vanredno mnogo njegovale legende, priče o onomu šta je bilo. Žao mi je, jer mi smo zapravo potpuno zanemarili naše legende, uspomene na one divne predstave koje su nezaboravne. I to su stvari koje su, ja mislim, ne jednoj generaciji, nekoliko generacijama ispričali našu prošlost na neki način. I to je jedno duhovno blago koje se jednostavno prenosilo iz koljena u koljeno i nikakvi sistemi i nikakve promjene ga nisu mogli uništiti. I to je upravo vrijednost tih legendi. Moramo reći također da je Crna kraljica dobila i suvremeno teatarsko izdanje u dramsko-glazbenom istoimenom uprizorenju scenarista i redatelja Ivice Krajača u izvedbi ansambla kazališta Komedija u Zagrebu. Crna kraljica zaokupljala je umjetnike olovke, tuša, boje i kista. Ovako ju je prikazao poznati ilustrator Zvonimir Grbašić na naslovnici istoimenoga novog izdanja romana Higina
Dragošića. Naš u Europi posle Maurovića najpriznatiji velemeštar stripa i slike Julije Radilović za ovu je epizodu Potrage za minulim vremenom ovako u svojoj klasičnoj maniri oživio Crnu kraljicu. Mladi umjetnik Esad Ribić za vas i nas smjestio je fatalnu Crnu kraljicu u suvremeni univerzum prevladavajuće grafičke fikcije emocionalno fantastičnog. Osebujni autor hrvatske ilustracije i stripa Radovan Domagoj Devlić za ovu emisiju na ekran dovodi svoju Barbaru Celjsku i svoju rekonstrukciju Medvedgrada. Crnu kraljicu kao ženu, svoj omiljeni, gotovo stalni motiv, ovako zamišlja i vidi zagrebačko-pariški akademski slikar i nemirni umjetnički duh Velimir Trnski. Ovo je pak Crna kraljica autora ovog povijesno-dokumentarnog televizijskog zapisa serijala U potrazi za minulim vremenom. I opet na kraju zastajemo pred istom dvojbom, pred istom zagonetkom. Crna kraljica. Pa jedna legenda koju generacije već znaju i generacijama se prenosi. Temeljno je pitanje na koga se odnosi ta legenda. Tko je ta Crna kraljica? Potpunom, pouzdanom točnošću nitko danas ne može tvrditi tko je doista bila Crna kraljica. U različitosti pristupa domaće historiografije, diskretno se ipak priklanjamo najvjerojatnijoj mogućnosti da je riječ o Barbari Celjskoj. U prvi mah ona se doimlje kao utjelovljenje bahate bezobzirnosti i feudalnog silništva, zebnje i straha, zla i tmine na pragu onog drugog, nedokučivog svijeta. Kako život, pa onda i povijest nisu isključivo i samo crno-bijeli, ljudska, ranjiva strana Barbarine Crne kraljice nam je time bliža. Da je nosila crnu odjeću, vjerojatno da je legenda više pripisala odjeću nego što ona odjevana. Ne? Da je bila i vrlo impulzivne naravi i to je činjenica. Ali je i duboko skrivena u njoj nesreća jednog braka koji je, možemo reći, zaista bio promašen. Suosjećanje i razumijevanje prema hirovitoj, poročnoj, dobroj, slaboj i jakoj ženi iz daleke prošlosti, koja je kipjela baš kao i Barbara Celjska urotama, strastima, spletkama, krvavim obračunima i proračunatim bračnim transakcijama u interesu novca, vlasti nad ljudima, svemoći države i krune, može pomoći u prepoznavanju moguće istine od nataloženih proizvoljnosti legende. Ako Barbarina sjena možda danas i ne bludi za mračnih noći kulama, kruništima i razvalinama burgova, od Velikog Tabora do Đakova, od Medvedgrada do Budima, okajavajući samo njoj znane prave grijehe, svoj svjetli ljudski plemeniti dio ipak je dala Crnoj kraljici. I tako, dok legenda, dragi kamen duhovne baštine naroda, traje, Crna kraljica živi i jaši dalje.